Neki pa na tim našim sastancima oporbe bili i protiv toga da se točka pravosuđa uvrsti u izvanrednu sjednicu, ipak smo uspjeli svojom inicijativom da se u to vrijeme kada se razgovaralo tri točke ipak i štrajk u pravosuđu uvrsti kao jedna od glavnih točaka na izvanrednoj sjednici. Oni argumenti koji su tada bili, pa možda bi i te žene trebale popustiti, sada su od tržišnih fundamentalista kojih ima u redovima oporbe negdje zatomljeni, iako trebamo biti svjesni licemjerstva onih koji danas načelno podržavaju službenice i namještenice koje štrajkaju već sedmi tjedan, a ovaj štrajk ulazi u novu fazu. Radikalizirane štrajka, jer se neće obavljati na sudovima više hitni postupci. I to treba biti svima jasno. Ja sam sazvala konferenciju da bih upozorila na još jednu stvar koja je malo izmakla fokus u javnosti, a na što su me upozorile radnice u svojim pismima, da je odredba vlade o privremenom dodatku koja je donesena u šestom mjesecu jednako manipulativna kao što je manipulativna sada interpretacija Malenice jučerašnje o rastu plaće, o idealnim uvjetima u sudstvu. Zašto? Zato što je ta privremena uredba sastavljena tako da je prilično nejasno na koji se način plaća taj dodatak i radnice koje su recimo bile na godišnjem u šestom mjesecu su dobile 0 kuna. Znači, i to što se reklamira kao veliki uspjeh vlade Andreja Plenkovića, kako bi to rekla njegova omiljena zastupnica Majda Burić, i to nije istina. Znači, nije istina. Znači, ljudi koji rade za 500 do 700 eura na sudovima i državnim odvjetništvima nisu dobili niti taj dodatak, mnogi od njih. Znači, drugim riječima, pozivamo i oporbu i zahvaljujemo i onima koji su s figom u džepu, da tako kažem, pristali na našu inicijativu i podržali da se ova točka uvrsti na izvanrednu sjednicu koja još uvijek može biti održana, i one koji su puna srca to pristali podržati da ustrajemo, da je ovo ključan moment, da je riječ o iscrpljivanju sa strane vlade Andreja Plenkovića i njegovih uspjeha, i da je ovo ključan trenutak kada ne smijemo odustati od podrške ovim radnicama, uglavnom jer je riječ više od 80% radnicama. Predsjednik ima ovlasti i može sazvati izvanrednu sjednicu, i čuli ste od ostalih zastupnika i formalno smo odlučili poslati zahtjev predsjedniku. Nakon toga ustrajat ćemo u drugim aktivnostima, ali odustati nećemo. Uz to pozivam i radnike u drugim sektorima da se solidariziraju sa radnicama na sudovima i državnim odvjetništvima, jer bi i štrajkovi podrške bili učinkoviti. Ako smo u izvanrednom stanju, a jesmo, apsolutno, ako nemamo, znači, pravosuđe koje funkcionira, onda je sasvim legitimno da se pozove i na generalni štrajk i štrajk solidarnosti. Evo, to bi bilo od mene. Postoji pa mogućnost da Malenica uspije slomiti štrajk neisplatom plaća, s obzirom da je upitno koliko je njihov matični sindikat ima jake fondove solidarnosti? Riječ je o nereprezentativnom sindikatu i to je od početka Malenica koristio u svojem napadu na radnice. Dva put je pokušao osporiti legalnost štrajka upravo zato što je riječ o nereprezentativnom sindikatu. Ali, to je sindikat koji se bori za službenike i namještenike. To je sindikat, vrlo je slična situacija kao u zdravstvu, gdje imate liječnike koji su malobrojni, a medicinske sestre i tehničare koji su puno mnogobrojni, i tu je vlada napravila lex specialis kako bi liječnici dobili svoj reprezentativni sindikat, ovdje ne. I ta situacija isto je problematična, tako da je točno da taj sindikat nema vjerojatno izdašne fondove koji se koriste u ovakvoj situaciji kada se radnicima ne plaćaju dani u štrajku
i dobro je čuti da su se i drugi angažirali, i Radnička fronta također misli sudjelovati, znači u pomoći radnicama i preko, znači, tih fondova i solidarnih uplata koje moraju postojati da bi te radnice preživjele, jer one i ovako nisu mogle preživjeti mjesec s tim plaćama, a od ponedjeljka, od jučer, njima se dani u štrajku neće platiti. Znači, to je novi moment, to je stvarno radikalizacija od strane Malenice i Plenkovića, ali to je sasvim opravdana radikalizacija i od strane radnica koje imaju puno pravo voditi dalje svoj štrajk. Nažalost, da, odgovor je moguće da će se taj štrajk pokušati i možda i uspješno razbiti čistim nasiljem